Kratko ćemo reći o ovom događaju o kojem smo slušali, koji kad se čita dugo traje. Ali kako je to trajalo Isusu? Kako je Isusu bilo proći sve to? Za nas je važno dati odgovor na pitanje da razumijemo što se to dogodilo, što smo to slušali i kakve veze to ima s našim životima i sa životima naše djece i svih onih koje volimo. Ne postoji ništa tako važno za naše sudbine i za našu sreću kao ovaj događaj o kojem smo malo prije slušali. Pa o čemu se radi? Radi se o tome da je Bog čovjek, čovjek Bog, Isus Krist, uzeo sve posljedice grijeha i zla, sve ono što nas ugrožava, svu našu nesreću, sve naše boli, ocean boli, nepravde, smrti, umjesto nas na sebe. Mi živimo u vremenu velike ekonomske krize. Bilo je vrijeme kad nije bilo krize. Ali to naš nije glavni problem. Može biti i kad bi se dogodilo da nema nikakve ekonomske krize, opet ovom zemljom hara epidemija tumora, smrti, boli, užas. Dakle, bitno pitanje nikakvo ekonomsko blagostanje ne može riješiti. Što se onda dogodilo tu? Dakle, kako nam kaže lijepo zborna molitva, svemogući vječni Bog, poslušan volji Oca, naš spasitelj, uzeo je tijelo. Ponizio sam sebe i podnio sramotu križa. Zašto je uzeo tijelo? Zato što Bog ne može uzeti na sebe naše patnje kao Bog, nego je morao postati čovjekom da bi mogao trpjeti umjesto nas. I postao je čovjekom i šta je uzeo na sebe? Ponizio se ono što mi nismo učinili, što nisu praroditelji naši učinili i podnio sramotu križa. Uzeo svu zloću i svu sramotu koja iz čega proizlazi? Iz istočnog grijeha, iz naših osobnih grijeha. Grijeh je jedno veliko zlo i sramota svakoga čovjeka. Svačiji osobni grijeh je prije svega okov i sramota i poniženje za svakog čovjeka. I kaže, daj da slijedimo uzor njegova poniženja. Znači, tu se pod križem, na križu Boga, Bog obračunao sa zlom. Kaže Izaija prorok, a on je naše bolesti, znači svu našu nesreću, sve boli, sve muke, sve nevolje, sve bolesti, smrt, naše boli uzeo na se, dok smo mi držali da ga Bog bije i ponižava. A to je bilo ono što je slijedilo kao produkt, kao posljedica naših grijeha. Za naše grijehe probodoše njega, za opačine naše njega satriješe, na njega pade kazna radi našeg mira. Njegove nas rane iscijeliše. Predragi, ovo je znači središnji događaj povijesti i najvažniji događaj za sudbinu svakoga od nas, jer ono što bi učinilo našom sudbinom gorkom i prokletom, sve je Isus uzeo na sebe. On, Bog, čovjek, postao čovjekom da bi to mogao preuzeti na sebe. Znači, na križu se dogodio sukob, sraz, sudar između dobra i zla. Između poslušnosti Sina Božjega i ljudskog neposluha. Između ljubavi i egoizma. Između vršenja Božjih zapovjedi i prezira Božjih zapovjedi. Dogodio se taj sukob u kojem je pobjedila ljubav Božja, pobjedilo je dobro. Zato sve te pričice, filmovi i bajke o tome kako čovjek ili svi ljudi skupa mogu pobjediti zlo u sebi i oko sebe su samo prazne priče. Pobjeda dobra nad zlom i ljubavi nad zlom, ljubavi nad egoizmom dogodila se na križu. Stoga je taj događaj, središnji događaj u povijesti i u našim osobnim sudbinama. Predragi, zaključimo što je onda najvažnije za naš život. Uzeti udjela u toj pobjedi Božjoj nad zlom. Pobjedi neba nad paklom. Pobjedi ljubavi i dobrote nad zločom.
Kako mi uzimamo i kako nas Bog poziva da to učinimo? Tako da mi vršimo Božje zapovjedi, da budemo poslušni Bogu, da budemo poslušni crkvi, da koračamo putem Božje volje, putem Božje ljubavi. Tako svaki čovjek uzima osobno udjela u ovoj Božjoj pobjedi nad zlom. U ovoj pobjedi sretne sudbine nad prokletom sudbinom. Dakle, Bog je to izvršio i to je zahvat samoga Boga, koji je postao čovjekom. Bog, čovjek, Isus Krist. Stoga i korizma koju smo prošli, koju prolazimo, što je ona? Ona je naše preispitivanje i naš pokušaj da idemo putem ljubavi, da idemo putem vjernosti Božim zapovjedima, da tako, hodeći putem poslušnosti Bogu i njegovoj crkvi, njegovom mističnom organizmu, i mi uđemo u tu Božju ljubav. Ucijepimo se u tu pobjedu dobra i zla. Samo tako mi možemo pobijediti sve zlo. Mi ćemo piti pobjedu ljubavi tek nakon smrti, ali ta se pobjeda odvija za života našega ovdje na zemlji. I zlo se dakle ne pobjeđuje nikakvim bajkama i basnama, nikakvim našim naporima, nikakvim izlascima iz bilo kakvih kriza, nego uzimanjem udjela u Isusovoj pobjedi, koja se događa poslušnošću i nasljedovanjem Isusa na njegovom putu. Zato kaže zborna molitva, daj da slijedimo uzor njegova poniženja, s njime zajedno trpimo i postignemo slavu uskrsnuće. I evo zaključimo, evanđelje pokorničko koje nam predviđa se za korizmu, pokazuje nam i ukazuje nam na prirodu Božjih zapovjedi, da je priroda Božjih zapovjedi zahtjeva zapravo ljubav. Bog traži da mi idemo tim putem, da se pridržavamo tih zapovjedi koje nam je dao, poslušnosti, radi toga da bismo unišli u ovaj događaj, da bismo uzeli dijela u njegovoj ljubavi. Kaže Isus svojim apostolima, zapovijed vam novu dajem, ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas, tako i vi ljubite jedni druge. Kao što je on darivao život za nas, tako poziva nas da mi idemo istim tim putem ljubavi. Da ljubimo njegovom ljubavi. Ljubav je ulivena krepost koju daruje Bog. Ona nas osposobljuje za samozataju, za sebedarje, za samoprijegor radi dobra druge osobe. Po ovom će svi znati da ste moji učenici, ako budete imali ljubavi jedni za druge. Po ovome se iščitava jesam li autentičan katolik, jesam li Božje dijete. Božje dijete ne može ne ljubiti i ne praštati, ako je Božje dijete. I Božjem djetetu ne treba stalno mahati sa kaznom, niti sa nagradom da bi ljubilo. Ono ne može ne ljubiti, srce mu je tako. Kaže Isus dalje, budete li čuvali moje zapovjedi, ostaćete u mojoj ljubavi. Ovo je ova drama o kojoj smo malo prije slušali, ova drama sudara dobra i zla, sudara gdje Bog koji je postao čovjekom uzima sve učinke zloće na sebe, ono što je išlo nas, dakle ta drama o kojoj smo malo prije slušali, pa nam je dodijalo i slušati, a kamo li to sve proći, budete li čuvali moje zapovjedi, ostaćete u mojoj ljubavi. Dakle, smisao Božjih zapovjedi koje mi preispitujemo kako se držimo za korizmu je da uđemo u tu njegovu ljubav o kojoj smo malo prije čuli. Kao što sam ja čuvao zapovjedi oca svoga, te ostajem u ljubavi njegovoj. To sam vam govorio, da moja radost bude u vama i da vaša radost bude potpuna. Autentična radost je jedino Božja radost u našim nutrinama. Sve što svijet može postići bez Boga, to je kruha igara, zabave, bez boje mirisa i ukusa i smisla, koje vode čovjeka samo u propast. Bog daje istinsku, stvarnu, autentičnu radost, i kaže da vaša radost bude potpuna. Bog daje duboku radost i sreću, život ljubavi bez kraja za cijelu vječnost. To daje Bog i to na ovakav način kako smo malo prije čuli. I ovo je moja zapovjed, kaže Isus, ljubite jedne druge kao što sam ja vas ljubio. Mojom ljubavlju, pravom ljubavlju, sebedarnom ljubavlju, autentičnom ljubavlju, sposobnošću da se zatajim radi dobra bližnjega. Veće ljubavi nitko nema od ove, kaže Isus, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Ovo je zaključna misao. Najveći dar koji imamo je dar života. On nam omogućuje sve ovo. Ne samo da budemo danas na ovdje na ovoj svetoj misiji, nego sve naše radosti i tuge omogućuje dar života. Ali najveće što nam dar života omogućuje je da iza budemo u istinskom pravom vječnom životu. Ovaj život je najveći dar
jer nam daje mogućnost dara vječnog života. On je uvjet da bismo se pojavili, da bismo bili jednom u nebu. Moramo se začeti ovdje na zemlji. To je najveći dar koji imamo, a Isus kaže, onaj koji ljubi, spreman je i ovaj dar života, kao što je to on malo prije učinio, dati za dobro drugih ljudi, za spasenje njihovo, za dušu njihovu, za njihovu vječnu sreću, gdje će dobiti i proslavljeno tijelo i spasiti dušu. Pa evo, neka nam ovo bude poticaj da slijedimo Isusa, kako nam kaže, s njime zajedno trpimo, da postignemo slavu uskrsnuća i mi svoje živote darujemo za braću, molimo, postimo, prikazujemo žrtve za spasenje tolikih ljudi, za tolike oko nas koji uopće, kojima ne pada na pamet da uzmu udjela u ovoj pobjedi ljubavi nad zlom, ljubavi nad egoizmom, poslušnosti prema Bogu nad neposluhom prema Bogu, spasenja i sreće nad nesrećom i propašću. Mnoge ljude to uopće ne zanima, ne žele prihvatiti da je ovo Božji put sretne sudbine i ulaska u vječnu sreću. Amen.